Svojedobno si spomenuo da se Graal sastoji od 12 znakova, a mitologija Dogona ih spominje 8, izuzevši ona 2 kojim su ljudima u načelu nedostupna. Prema tome Dogoni su ili imali nepotpune informacije ili su se vremenom djelomično izgubile ili su skrivene od europskih istraživača koji su zapisali njihove mitove. Ali činjenica da se Graal sastoji od glavnih znakova pomoću kojih se može oblikovati svijet i prilagođavati po svojoj volji neizravno se spominje u mnogim legendama raznih naroda. Rigden. Apsolutno točno. Svećenici plemena ovog ili onog naroda sve to znanje gotovo nikada ne otkrivaju u potpunosti, osobito nasumičnim ljudima. Što se tiče Graala, treba imati na umu da kada je sakriven, nije bilo slučajno da je 12 znakova bilo podijeljeno u 4 dijela s po 3 znaka u svakom dijelu. To je znatno kompliciralo proces raspoređivanja znakova i aktiviranje Graala zvukom. Znakovi Graala u određenom slijedu su poput oblika, poput ključa za bravu koji, kada se primijeni određena snaga, to je zvučna formula praiskonskog zvuka, čovjeku otvaraju onostrane mogućnosti. Anastazija. 4 dijela s 3 znaka u svakom dijelu. Rigden. Slučajno, ti su drevni narodi sačuvali zapise da broj 4 utjelovljuje ženski princip, broj 3 utjelovljuje muški, a njihov zbroj jednak je 7, što je osnova ljudskog bića, princip vječnog života i savršenstva. Anastazija. 4 utjelovljuje ženski princip. Dakle, otkad je Graal sastavljen pomoću 4 dijela, to znači da to posebno ukazuje na povezanost sa stvarajućom božanskom snagom ženskog principa Alat. Rigden. Zašto posredno? Usput, govoreći o Alatu, u kozmogonijskim mitovima naroda Bambara koji govore o bezvremenom početnom stadiju stvaranja svijeta, spominje se da svijet potiče od praznine obdarene pokretom Gla. Gla je zauzvrat rodio zvučnog blizanca. Kao rezultat toga pojavio se par Gla-Gla. U cjelini, nakon niza pretvaranja i transformacija, zahvaljujući vibraciji, pojavili su se znakovi koji su trebali biti postavljeni na objekte koji još nisu stvoreni kako bi ih obilježili. Tijekom čina stvaranja pojavio se duh Jo, od koga su potekle prve snažne sile Pembo i Faro, koje su sudjelovale u stvaranju svijeta. Pojavila su se 22 osnovna elementa i 22 spiralne zavojnice. Spominje se da su se, kada su te spiralne zavojnice promiješale Jo, a kao rezultat toga pojavili su se svjetlo, zvuk, sve akcije, sva stvorenja i svi osjećaji. Mitovi spominju da se Pembo kretao prostorom u vrtlogu i da je bacio nagore ono što je kasnije nazvano Faro. Faro je zauzvrat stvorio 7 nebesa i duh zraka, a ovaj je prolio život na zemlju u obliku vode. Sve prisutan je i obilazi sve vode. U suštini, Faro je nastavio stvarati svijet, stavio je svemir u red i razvrstao sve njegove elemente, stvorio ljude i naučio ih riječi. Anastazija. Faro je svemir doveo u red, ali te su funkcije stvaralačke moći Alata. Rigden. Pa o tome govorim. Usput, što se tiče govora, u mitologiji Dogona vodena božanstva, to jest božanski blizanci, oblikovani su kao poluljudi i poluzmije, zvani Nomo. Ostaju legende da su, kad su s neba ugledali majčicu zemlju, goli i bez govora, napravili za nju suknju od 10 pramenova niti nebeskih biljaka. Upravo su te vlažne niti uvijene u spiralu, a sadržavale su riječ
bile pune suštine nomoa koje su govorile zemlji, to je prvi svjetski jezik. Dakle, neki ljudi nisu trebali nazivati narode Dogona i Bambara barbarima, jer ti barbari sačuvali su za buduće generacije daleko više informacija od civiliziranih ljudi. Svakako ne bez svojih elemenata izobličenja, ali ipak je i to puno bolje nego ništa. Anastazija. Da, nakon svega što si upravo rekao, čovjek želi odustati od svega i otići u Afriku, jer je tamo takvo znanje sačuvano. Rigden, prasnuvši u smijeh. U toj se Africi nema što raditi. Bilo bi to isto kao i odlazak na Tibet. Odmah ćeš pronaći ljude koji su voljni pokazati ti pravi put, Arimanu, a povrh toga tvojim vlastitim novcem. U stvarnosti je sve puno bliže nego što čovjek može zamisliti. Sve je to stvar žile, znanja i prevladavajućeg svjetonazora. Pogledaj ovdje. Svijet si vidjela u različitom svjetlu znanja iz perspektive duhovnog svjetonazora. Informacije koje su nekad bile nebitne za tebe, sada su postale važne. Fragmentirano znanje iz fizike, mitologije i astronomije sjelo je na mjesto poput pazli slagalice, a svaki komad nadopunjuje drugi kad zauzme svoje zasluženo mjesto. Zamisli sada o čemu će razmišljati ljudi koji ne posjeduju takve informacije, o znakovima na primjer. Uostalom, većina suvremenih ljudi neće niti razumjeti o čemu se ovdje zapravo govori. Prema suvremenom svjetonazoru, znakovi koji stvaraju svijet u najboljem slučaju mogu biti simboli koji tvore tablicu kemijskih elemenata, ništa više. Ipak, na primjer, spirala kao simbol bila je poznata već u paleolitiku. Njezine slike mogu se naći u Egiptu, drevnoj Indiji i Kini, drevnim kulturama Krete i Mikene, te među narodima koji žive na različitim kontinentima u Europi, Africi i predkolumbijskoj Americi. Ipak, kakva je danas situacija? Što je ostalo od davno poznatog spiralnog ustroja makrokozmosa i nevidljivog svijeta? Dovoljno je izaći na ulicu i pitati bilo koga, a posebno stručnjake koji se bave takvom znanošću poput fizike, o onom što ljudi sada znaju o spirali. Kao rezultat toga, u najboljem ćeš slučaju dobiti standardni odgovor koji, nažalost, odražava samo uobičajeni predložak materijalističkog svjetonazora ljudi, a koji ne nadilazi okvire saznanja o vidljivom svijetu. Anastazija. Točno, ne treba ići daleko da bi našao takve primjere. Ne tako davno i ja sam mislila u sličnim pojmovima. Ispada da stari ljudi nisu bili lišeni tako divnih saznanja o svijetu. Nije važno u kojem obliku je znanje prezentirano. Važna je sama suština koja utječe na čovjekov svjetonazor, a time i njegov život. Na kraju krajeva te informacije pomažu razumjeti da se svijetom upravlja odozgo i da je sve na ovom svijetu uređeno i stvoreno umjetno. Iz ovog proizlazi razumijevanje onoga što ovaj prolazni život jest, čemu čovjek treba težiti i kako iskoristiti svoju snagu za vlastiti duhovni razvoj. Rigden. U ovom iluzornom svijetu sve je prolazno kao fatamorgana u pustinji. Sve što posjedujemo u fizičkom svijetu nema vrijednost jer je prolazno. Moramo požuriti naučiti osjećati dušom i spoznati ljepotu, jer sve u ovom materijalnom svijetu, uključujući i ljudski život, nije ništa drugo nego mjehurići pjene na morskom žalu. Svatko osjeti da on nije samo dvonožno stvorenje, da je u njemu nešto mnogo veće i da je njegov unutarnji svijet različit od vanjskog svijeta. Unutar njega je duša, čestica izvana,
čestica iz duhovnog svijeta. Ona ima jedan vektor kretanja, jednu želju. Duša zapravo želi pobjeći od ovoga svijeta. Ona teži Bogu, svom vlastitom svijetu. Međutim, u materijalnom svijetu ta težnja, taj najdublji osjećaj koji dolazi od duše, susreće se s ljudskom sviješću. A onda ljudska svijest različito tumači ove najdublje poticaje, temeljene na znanju i iskustvu stečenom u ovom životu. Ovdje vrlo važnu ulogu igra čovjekov dominantni svjetonazor, njegova spoznaja svijeta i sebe. Ako u njemu dominira materijalni svjetonazor, njegova svijest je sužena i nedostaje mu duhovno znanje. Tada se u njegovoj svijesti događaju brojne zamjene. Odnosno, osoba koristi tu moć ne za duhovni razvoj, već da zadovolji svoje materijalne želje. Moć jedinstvenog duhovnog osjećaja podijeljena je u svijesti u brojne želje životinjske prirode. Kao rezultat toga, umjesto da teži vječnosti, osoba počinje paničariti i bojati se, te taj trodimenzionalni svijet smatrati jedinom stvarnošću svoga postojanja. Troši snagu svog života na postizanje zadovoljstva vlastitog ega u materijalnom svijetu, na stjecanje moći nad vlastitom vrstom i na gomilanje zemaljskog bogatstva. Međutim, smrću tijela čovjek sve to gubi. S druge strane, ako duhovni svjetonazor dominira u nekome i ako on nema tek jednostavno znanje o svijetu i sebi, već ga koristi svrsishodno i prikladno, radeći na sebi, tada se mijenja u kvaliteti. Kreće se duž duhovnog vektora svog života, zahvaljujući najdubljim osjećajima koji proizlaze iz njegove duše. Za duhovno zrelu osobu smrt fizičkog tijela u biti je oslobođenje. To je samo prijelaz u kvalitativno drugačije stanje, stanje istinske slobode u vječnosti. Anastazija. Znaš, mnogi čitatelji ističu da je, s obzirom na svu raznolikost dostupne literature, zapravo teško pronaći bilo kakve konkretne podatke o duši. Nadalje, u modernom potrošačkom društvu čak se i sam termin duša sve češće zamjenjuje pojmovima koji su dijametralno suprotstavljeni duši, kao što su psiha, ljudsko biće i samosvijest. U najboljem scenariju čitatelji pronalaze neku opću filozofiju, pa čak je i tada ona obično zapečaćena u ljušturi bilo dijela etnologije, bilo religije i misticizma, bilo psihologije i sociologije. Od davnina se vjerovalo da je duhovno bogata duša najdragocjeniji posjed istinskog čovjeka. Teoretski, u ljudskom društvu koje se kreće u duhovnom smjeru, najvažniji značaj treba dati proučavanju duhovnog. Napokon, opažanje duše pridonosi opažanju bilo koje druge istine, uključujući i znanstvenu. Postoji širok spektar idealističkih i materialističkih mišljenja o duši i dogmatskih izjava, uključujući i one spekulativne prirode. Međutim, sve su to samo pretraživanja mnogih ljudi u različitim vremenima, počevši od mudraca, proroka i svetaca, pa sve do znanstvenika, učitelja, prirodnjaka i običnih ljudi. Sporovi su se uglavnom odvijali zbog nedostatka znanja. Ipak, ono što je važno je da ako ljudi imaju sustavno znanje o ljudskom biću, a prije svega o duši, oni bi mogli, dok bi se rukovodili potrebama duše, kontrolirati težnje svoga uma. Znajući sebe, bolje bi razumjeli sve sastavnice svog života, kao što su intuicija, misli, osjećaji, emocije, tajne čežnje, motive ponašanja, posljedice vlastitih postupaka itd. U ovom slučaju, ako ovo znanje ne samo da postane dostupno, već ga shvati i većina,
Bilo bi moguće bez ikakvih poteškoća izgraditi i afirmirati u svijetu društvo dobrote i sklada o kojem ljudi sanjaju tisućljećima. Postoje čitatelji prirodno nadareni sposobnošću da osjete manifestacije nevidljivog svijeta nešto više od običnih ljudi. Pri tome obično skrivaju svoje sposobnosti od drugih. Uglavnom, to su prilično pametni ljudi koji su se već etablirali u životu u ljudskom razumijevanju. Odgojili su djecu, postigli određeni društveni status, postali istaknuti stručnjaci na svojim poljima i stekli akademske diplome. Međutim, u tim ljudskim dostignućima nisu otkrili glavni smisao svog života, ono što intuitivno osjećaju u sebi i oni se zbog toga brinu. Pokušavaju pronaći odgovor na ovo pitanje koje im je važno, razumjeti sebe i svoju dušu i tako odrediti smjer glavnog vektora svog života. Nedostaje im znanje da bi shvatili svoju suštinu, kako živjeti u ovom svijetu i kako se pripremiti za život nakon smrti. Uostalom, neki od njih, nakon što su iskusili manifestacije nevidljivog svijeta i stekli neprocjenjivo osobno iskustvo, već su radikalno promijenili svoj svjetonazor. Glavno pitanje koje ovi ljudi postavljaju je kako ću spasiti svoju dušu. Mislim da će oni, pa čak i buduće generacije koje će doći u kontakt s ovim znanjem, biti vrlo zahvalne odgovoriš li na ovo glavno pitanje koje je od vitalnog značaja za svakog čovjeka. Rigden. Kako spasiti svoju dušu? Zapravo, ovdje nema ništa komplicirano ako se doista teži tome u svom svakodnevnom životu. Ako se spoznaje i razumije svoja vlastita duša, a samim tim i razlog svog postojanja. Zato je sigurno potrebno znanje o sebi i svojoj prirodi, kao i o glavnom djelovanju u ljudskom životu, a to je rad na sebi. Sjeme različitih klica vlastitih suština skriveno je u čovjeku, ali samo je jedna od njih istinita. Zašto se čovjek dok traži smisao svog dolaska na svijet toliko bavi misterijom života do samog odlaska? Jer iako je ovdje privremeno, on ima moć promijeniti svoju prirodu. Značenje boravka čovjeka u ovom svijetu je duhovni rast, težnja da se napusti stanje materijalnog omalovažavanja svijesti radi duhovnog uzdizanja, preobrazbe i uzleta u vlastitoj svrsi i procvat svega najboljeg što je u njemu. Kad čovjek stekne krila samorazvoja, ona ga uzdižu do visina opažanja istine, kvalitativno transformirajući njegovu prirodu. Možda ću detaljnije govoriti o ljudskoj unutarnjoj strukturi. To se znanje gotovo izgubilo u rijeci vremena, ali njegov se odjek i danas može pronaći na obalama suvremenog svijeta. Dakle, što je duša? Kao što sam već rekao, duša je istinska antimaterija, čestica izvana, čestica iz duhovnog svijeta, svijeta Boga. Duša je sastavni dio samo ljudskog bića. Ona je njegov glavni potencijal, portal i izravna veza s duhovnim svijetom. Nije prisutna u biljkama, životinjama, niti u bilo kojoj drugoj tvari. Duša ulazi u energetsku strukturu ljudskog bića 8. dan nakon rođenja fizičkog tijela. Ako uzmemo strukturu fizičkog tijela, tada je približno mjesto duše u području solarnog pleksusa, to jest stvarnog središta čovjeka. Ipak, duša nije ni solarni pleksus, ni srce, niti bilo koji drugi fizički organ ili sustav, uključujući mozak, svijest, mišljenje, intelekt ili mentalne sposobnosti. Sve gore spomenuto nije proizvod niti svojstvo duše. Sve se to odnosi na materijalni svijet.
Kirurško uklanjanje transplantacija različitih organa fizičkog tijela, na primjer srca ili transfuzija krvi, nemaju nikakve veze s dušom. Naglašavam, duša se nalazi u energetskoj strukturi čovjeka, a ne u fizičkom dijelu te strukture. Svako ljudsko biće ima jednu dušu. Jedinstvena je i nedjeljiva. Ne postoji razlika između duše muškarca ili duše žene. Duša nema roda. Duše svih ljudi su po svojoj prirodi identične. I u tom smislu može se reći da su ljudi vrlo bliski i srodni jedni s drugima. Duša nije materija, ne troši se, ne stari i ne poboljeva. Savršena je u odnosu na materijalni svijet, ali nije dovoljno pojedinačno savršena u odnosu na svijet Božji. Kao rezultat opetovanih inkarnacija, to jest utjelovljenja u materijalnom svijetu, duša je opterećena informacijskim omotačima, to jest lekcijama. Što je ljudsko biće? Za vrijeme života ljudsko biće predstavlja višedimenzionalni prostorni objekt koji je izgrađen oko duše i koji ima svoju inteligentnu osobnost. Uobičajeni oblik i struktura fizičkog tijela vidljivog oku, zajedno s njegovim fizičkim i kemijskim procesima, kao i kontrolni sustav, to jest mozak, samo je dio cjelokupne ljudske strukture koja se odnosi na trodimenzionalni prostor. Drugim riječima, ljudsko se biće sastoji od duše s informacijskim omotačima, osobnosti i strukture koja se sastoji od, recimo, različitih polja drugih dimenzija, uključujući fizičko tijelo koje je smješteno u trodimenzionalnom prostoru. Što je inteligentna osobnost? Nova osobnost se formira u novoj strukturi, u novom tijelu. Osobnost je ona kojom svaka osoba percipira sebe tijekom svog života, ona koja vrši izbor između duhovne i životinjske prirode, koja analizira, izvodi zaključke i sakuplja osobnu prtljagu osjetilnih i emocionalnih dominacija. Ako se čovjek duhovno razvija tijekom svog života do te mjere da se njegova osobnost stapa s dušom, tada se formira kvalitativno novo, zrelo biće koje se razlikuje od ljudskog bića i prepušta se duhovnom svijetu. To se u stvari zove oslobađanje duše i zarobljeništva materijalnog svijeta, prelazak u nirvanu, postizanje svetosti i tako dalje. Inače, ako se tijekom ljudskog života takvo spajanje ne dogodi, tada, nakon smrti fizičkog tijela i uništenja energetske strukture, ova inteligentna osobnost zajedno s dušom odlazi u ponovno rođenje, to jest reinkarnaciju, okrećući se u, nazovimo to radi praktičnosti, kako bismo shvatili suštinu, u podosobnost. Kad fizičko tijelo umre, ljudsko biće nastavlja svoje postojanje. U stanju prijelaza, odnosno smrti, on ima sferni oblik sa spiralnim strukturama. Duša je, zajedno s informacijskim kapsulama, zatvorena u ovu formaciju. Kapsule s informacijama su podosobnosti prijašnjih utjelovljenja, uključujući i osobnost iz nedavnog života. Informacijske kapsule koje se nalaze oko duše su senzorni i emocionalni snopovi, točnije inteligentna struktura informacija koja se može usporediti s vrstom maglice. Jednostavno rečeno, to su bivše osobnosti iz prijašnjih inkarnacija. Tik uz dušu može biti mnogo takvih podosobnosti, ovisno o tome koliko se puta osoba inkarnirala. Anastazija.
To znači da je ta podosobnost bila aktivna u prošlim utjelovljenjima naše duše. Rigden. Da, drugim riječima, to je bivša osobnost iz prošlog života sa svom prtljagom osjetilnih i emocionalnih dominacija, pozitivnih ili negativnih, koje je akumulirala tijekom svog života, to jest s rezultatom svog izbora tijekom života. Osobnost u pravilu nema izravnu vezu s podosobnostima. Prema tome, osoba se ne sjeća svojih prethodnih života i u skladu s tim ne sjeća se iskustava i znanja stečenih u različitim podosobnostima. Međutim, u rijetkim slučajevima kada se određene okolnosti preklapaju, osobnost može osjetiti nejasan déjà vu osjećaj ili kratkotrajnu spontanu manifestaciju aktivnosti zadnje podosobnosti, one koja je prethodila trenutnom utjelovljenju. To je osobito tipično za djecu u ranom djetinjstvu. Postoje slučajevi koji su zabilježeni u radovima pri psihijatriji kada djeca kod kojih nisu primijećena odstupanja i imaju zdrave roditelje očituju kratkotrajno neprirodno ponašanje slično graničnom poremećaju osobnosti. Navest ću jedan takav primjer. 4-godišnja djevojčica počela je sanjati jedan te isti san. U pozadini svjetlosti dječak ju je zvao da mu priđe, ali je nije pustio da uđe u svjetlo. Počela se žaliti roditeljima na taj san koji ju je potresao, a navečer se počela ponašati na nepredvidiv, agresivan način koji je za nju bio neuobičajen. Također bi postajala neobično jaka. 4-godišnja djevojčica ljutito bi prevrtala stolove, stolice, teški noćni ormarić, ne bi prepoznavala majku, postala bi vrlo ljuta i optužujući bi govorila: "Ti nisi moja majka i onako ćeš umrijeti." I tako dalje. Odnosno, njene riječi i ponašanje su bili nesvojstveni njoj, ali bili su sasvim prirodni za podosobnost koja je prošla kroz reinkarnaciju i tada je bila u stanju pakla, doživljavajući patnju i životinjsku bol. Sljedećeg bi dana dijete opet postalo normalno i ponašalo se kao i obično. Ovo je tipičan primjer kratkotrajne manifestacije negativizma prethodne podosobnosti. Najbolje što se u ovom slučaju može učiniti je aktivno razvijati djetetov intelekt, proširiti njegove vidike spoznaje svijeta i čekati dok se ne dogodi primarno oblikovanje nove osobnosti. Primarno oblikovanje se u pravilu događa s navršenih 5 do 7 godina. Činjenica je da se u ranom djetinjstvu zaista može dogoditi takva kratkotrajna aktivacija prethodne osobnosti, odnosno podosobnost. Podosobnost, dok se formira nova osobnost, pokušava doći do svijesti i iskoristiti moć nad čovjekom. Međutim, drugi su slučajevi očitovanja podosobnosti mnogo češći. To je slučaj kada djeca u dobi od 3 do 5 godina, u razdoblju kada još nije formirana nova osobnost, počnu razgovarati sa pozicije odrasle iskusne osobe. U rijetkim slučajevima to mogu biti detaljni opisi njihovih prethodnih života kao odraslih, što je zapravo nemoguće znati u toj dobi. Češće ipak dijete neočekivano mudro govori o nečemu, a ponekad to mistično plaši odrasle. Roditelji se ne bi trebali bojati takvih manifestacija. Umjesto toga, oni bi jednostavno trebali razumjeti njihovu prirodu. Jednom kada se formira djetetova osobnost, takve manifestacije će proći. Dakle, svaka podosobnost čuva individualnost svoje prethodne svijesti
u obliku želja i težnji koje su dominirale tijekom njenih aktivnih života. Osobnost, kao što sam već rekao, nema izravnu vezu s podosobnostima, to jest osoba se svjesno ne sjeća svojih prethodnih života. Međutim, takva povezanost između osobnosti i podosobnosti sačuvana je na podsvjesnoj razini. Podosobnosti mogu neizravno utjecati na osobnost i gurati je u određene radnje, poticati je na donošenje određenih odluka. To se događa na nesvjesnoj razini. Osim toga, podosobnosti, figurativno rečeno, nalik su mutnim filterima svjetlosti koji znatno ometaju izravnu povezanost duše i nove osobnosti, tako reći postavljaju se između izvora svjetlosti i nove osobnosti. Anastazija. Mutni i svjetlosni filtri, vrlo zanimljiva usporedba. Rigden. Možda ću govoriti o tome detaljnije, ali potrebno je razumjeti da se svi ti procesi odvijaju na razini energija, stoga ću upotrijebiti figurativne usporedbe radi lakše percepcije. Dakle, podosobnosti su smještene oko duše i čovjek ih može zamisliti kao inteligentne maglice. S jedne strane smještene su blizu duše i doživljavaju utjecaj ove moćne antimaterijalne strukture, tako reći, u blizini su daha vječnosti, prisutnosti čestice i svijeta Boga. A s druge strane, podosobnosti doživljavaju snažan utjecaj i pritisak gustih materijalnih struktura životinjske prirode. Odnosno, podosobnosti su stisnute između dvije snažne sile, duhovnog i materijalnog svijeta. One stalno osjećaju ogroman pritisak s obje strane. Stoga svaka podosobnost postaje svojevrsni svjetlosni filter na putu sadašnje osobnosti povezivanja s dušom. Razina zatamnjenja takvog svjetlosnog filtera podosobnosti ovisi o dominantnim životnim odlukama i sklonostima, kao i o osjetilnim i emocionalnim izborima koji su nakupljeni u prošlim životima. Na primjer, ako je u prošlom životu osoba bila dobra i ljubazna i učinila puno za svoj duhovni razvoj, ali nedovoljno da bi napokon pobjegla iz materijalnog svijeta, tada će i ta podosobnost više biti u miru i imat će manje vibracije. To znači da će energija i impulsi iz duše bolje proći kroz takav svjetlosni filter. Međutim, ako su osobi u prošlom životu bili prioriteti materijalne vrijednosti, tada će takav svjetlosni filter podosobnosti biti gušći u svojoj strukturi zbog viših vibracija. Drugim riječima, kapacitet prijenosa, recimo svjetlosti koji izlazi iz duše, bit će otežan. To se može usporediti s čašom zaprljanom čađi, kroz koju se istinska svjetlost izobličava ili manje prodire. Drugim riječima, životinjska strana dominira nad čovjekom tijekom njegovog života i što više prevladavaju materijalne vrijednosti, teže će mu biti poslije, jer će biti nosilac veće razine izobličenja. Ako postoji puno takvih podosobnosti s gustim filterima svjetlosti, tada je vrlo teško za sada živu osobnost boriti se protiv životinjske prirode. Teško je skrenuti s puta materijalnih dominacija i osjetiti dušu. Anastazija. To znači da je takva osoba nekako utonula u materiju i da joj je teže promijeniti životni vektor prema duhovnom razvoju. Rigden. Da, međutim, nikada nije kasno da čovjek preokrene situaciju, budući da trenutna osobnost ima životnu snagu i pravo izbora. Inače, čeka ga ista sudbina koju proživljavaju njegove podosobnosti. Usput,
Upravo iskustvo podosobnosti neizravno rezultira manifestacijama straha od smrti kod osoba na podsvjesnoj razini. Ono što podosobnosti osjećaju u novoj osobnosti, za njih je zapravo pakao, govoreći jezikom religije. Nakon smrti fizičkog tijela, osobnost, koja tada postaje podosobnost, stječe svoje vlastito iskustvo i razumijevanje onoga što je zapravo materijalni svijet, što je duša i koja je njena važnost za ljudsko biće. Ali u strukturi novog tijela podosobnost je već u očajnom položaju okovanog uma koji sve razumije, osjeća snažnu osjetilnu i emocionalnu bol, ali ne može učiniti ništa kako bi se uključila i dijelila to iskustvo s novom osobnošću. To je ekvivalentno situaciji kada ste zatvoreni u tijelu, ali to tijelo ne služi vašem umu, ne sluša vas i ne čini ono što mu naređujete. Odnosno, uopće vam ne služi i živi samostalno. Svjesni ste svega toga, ali ne možete učiniti ništa po tom pitanju. Osjećate samo nevjerojatan pritisak, vidite iste greške koje je napravila nova osobnost, ali ne možete promijeniti smjer vektora potrošnje životne energije. Usput, ljudski strahovi, kao što je na primjer strah od zatvorenog prostora, proizlaze upravo iz toga. Korijeni glavnih uzroka pojave takve iskrivljene prostorne percepcije koji u čovjeku rađaju najdublji osjećaj straha i panike, povezani su sa sektorom ljudske strukture u kojoj su smještene podosobnosti. Zašto, na primjer, ljude privlače apeli da zauvijek žive u tijelu, a koriste ih mnoge sekte i religije?